Dobrodošli u Zagreb. Grad pjesme, folklora i festivala. Bilo koji dio grada posjetite, novi, stari ili koji od bezbrojnih uzljedišta u okolini, svuda će vas dočekati istim riječima. Dobrodošli u Zagreb. Vraćam se Zagrebe tebi. Za projekt autonomnog vozila izdvojeno je gotovo 180 milijuna eura nepovratnih sredstava Evropske unije. Projekt mora dati rezultate do kraja 2026. Pa ne vidim da neće biti gotovo. Pogledajte u kojoj ovo sve fazi. I drago mi je da će Zagreb 2026. vjerujem postati prvi grad u svijetu koji će imati VER u svom, ajmo reći, sustavu prometa.